Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme dođe Isus u krajeve Cezareje Filipove i upita svoje učenike: što ljude govore tko je sin čovječiji? Oni rekoše jedni da je Ivan Krstitelj, drugi da je Elija, drugi opet da je Jeremija ili neki od proroka. Kaže im: a vi, što vi kažete, tko sam ja? Šimun Petar prihvati i reče: ti si Krist, pomazanik, sin Boga živoga. Na to će mu Isus: blago tebi, Šimune, sine Jonin, jer ti to ne objavi put i krv, nego Otac moj koji je na nebesima. A ja tebi kažem, ti si Petar stijena, i na toj stijeni sagradit ću crkvu svoju, i vrata paklena neće je nadvladati. Tebi ću dati ključeve kraljestva nebeskoga, pa što god svežeš na zemlji, bit će svezano na nebesima, a što god odriješiš na zemlji, bit će odriješeno na nebesima. Tada zaprijeti učenicima, neka nikome ne reknu da je on Krist. Riječ Gospodnja. Dragi brate, draga sestro, kad se dvoje ljudi zavole, pokušavaju svatko na svoj način pokazati tu svoju privrženost, tu svoju zaljubljenost, tu svoju ljubav. Različitim gestama, riječima, poklonima, znakovima pažnje. No, pri tome se sigurno mogu razlikovati težine tih riječi i tih gesti. Pogotovo u početku, dok se to dvoje ne poznaju. Pomalo se koriste neke riječi ili kažu općenito ili se shvate općenito. Drag si mi, draga si mi. Na određen način se ispipjeva teren. Može li se pokazati emocija do kraja? U određenom periodu netko će se ohrabriti i reći: volim te. Često se zna stvoriti, pogotovo kod ženske osobe, reakcija na tu riječ: stani, jel ti to stvarno misliš ozbiljno? Riječ volim te zvuči poprilično ozbiljno i nemoj se s time zezati. Riječ volim te više nije nešto općenito, nego postaje osobno. I počinje ono još opreznije ispitivanje, upoznavanje. Je li ta osoba koja mi kaže volim te stvarno to misli, stvarno to osjeća? Ili je i ta riječ postala općenita? Vidite, u takvom odnosu se definiraju osnovice nekih iskrenih ljubavi koje će u određenom periodu doći do vrhunca u želji da se zasnuje brak, obitelj. A onda opet, suočeni s mnogim poteškoćama, doći će u krizu, nekad toliko veliku da se stvara suprotni učinak, razlaz, udaljavanje, teške riječi, psovke, kletve, čak i udarce. Kažu da je tanka nit između ljubavi i ljubomore, tanka nit između oduševljenja i razočarenja. Potrebno je poprilično oprezno razvijati taj odnos, držati ga u pravom smjeru da ne ode u neku nekorisnu skrajnost.
O ovome se sigurno može na dugo i široko razgovarati i tu možda ćemo uhvatiti neke određene uporišne točke. No, što je s našom ljubavlju prema Bogu? Ili, što nekad u određenom trenutku, pogotovo kada nas uhvatu nevolje, poteškoće, izazovi, s pitanjem je li mene Bog istinski voli, je li mene Bog istinski poštuje, je li mene Bog istinski doživljava, je li riječ ja sam s vama ima uporište koje mi daje snagu u mnogim životnim situacijama, ili ćemo možda pomisliti, netko će nam reći ili možda sami ćemo reći da je to izmišljotina, da je to možda vrijedilo u nekom periodu, da vjera u Boga je u biti nešto ne toliko jako da me može sačuvati u ljudskim stvarnostima. Pazite, vjera u Boga nije samo moj odnos s Bogom. Vjera u Boga je temelj mog odnosa s čovjekom. Netko ko se smatra vjernikom, a istovremeno nema dobro određen odnos sa bližnjim, ta vjera u Boga mu ne donosi preduvjet po kojem bi Bog kroz mene tom bližnjem pokazao blagost. Ja blokiram tu vjeru. Ja blokiram tu milost. Vjera u Boga stvara otvorenost. Ali i tu možemo doći do nekih ključnih riječi po kojima ćemo definirati ozbiljnost Boga prema nama, ali i nas prema Bogu. Zato nam današnje evanđelje može u tome prekrasno poslužiti. Kada je Isus došao u krajeve Cezareje Filipove i upita svoje učenike, što ljudi govore, tko je sin čovječji? Pazite, u početku Isus ne kaže što ljudi govore, tko sam ja, nego govori praktično o sebi u trećem licu. Jer Isusova pojava je doživljena tako općenito. I to odgovor jako lijepo pokazuje. Tko, što ljudi kažu, tko je sin čovječji? Jedno pitanje koje se tako često provlači kroz naše komunikacije. Što ljudi kažu, kakav je neki novi, kakav sam ja, kako ovo, kako ono. Uvijek želimo dobiti tu povratnu informaciju. Povratna informacija je tako često podložna općenitosti. I onda tog sina čovječjega po kojem Isus pita, netko poistovjećuje s Ivanom Krstiteljem. Vidiš, on je bio jak, bio je dosljedan, bio je utjecajan i kažu sin čovječji je Ivan Krstitelj. Drugi kažu da je Ilija, koji je starozavjetni veliki prorok. Drugi opet da je Jeremija, ali neki od proroka. Svatko na neki svoj način bi mogao poistovjetiti sina čovječjeg. To je ono biti kao kad neko kaže na koga mi je Bog nalik. Preko koga s Bogom mogu uspostaviti kontakt. Znači neko reći, ma, moli se ti, dragoj Gospi, doćiš ti do Boga. Moli se ti, svetome Anti, doćiš ti do Boga. Sve su to istina načini, jer i do sina čovječijega se moglo doći i preko Ivana Krstitelja, i preko Ilije, i preko Jeremije, i drugih od proroka. Ali istovremeno, naglašena pobožnost nekim određenim posrednicima stvara kod ljudi koji općenito pristupaju ili interesno pristupaju da se zamijene teze, zamijene uloge. I onda, ako se ja nisam dovoljno pomolio, dragoj Gospi, Bog me neće čuti. Krivo. Krivo. Zato je u jednom kraju, ponavljam taj primjer, dugi niz godina i teško se iskorijenila ta molitva. Ljudi su se jako grčevito branili da sačuvaju tu molitvu, čak su je tiho ponavljala. Molitva je išla ovako. Dragi Bože, moli svetog Anto da mi pomogne. Vidite kako to zvuči pomalo neobično. Ali tu je upravo problem kada se posredništvo
počinje apsolutizirati. Ovdje Isus prvo postavlja pitanje kako me ljudi doživljavaju. Ali, znate što je zanimljivo? Isusa ne zanima taj odgovor. Isusa ne zanima općeniti odgovor. Isusa zanima kakav je tvoj stav o njemu. I onda iza toga se okreće i kaže, a vi, što vi kažete tko sam ja? Vi koji ste moji bližnji, vi koji ste mogli doživjeti moju ljubav, koji ste mogli doživjeti moje velike riječi, što vi kažete? Je li me vi doživljavate ozbiljno? Brate i sestre, kad mi govorimo o vjernicima ili općenito o ljudima, onda mi imamo tri skupine, ajmo tako reći. To su praktični vjernici, oni koji istinski doživljavaju Boga konkretno, to su običajni vjernici, oni koji vjeruju u Boga samo na Božić, na Uskrs, ono što se kaže godišnjaci. Koji kažu, ja se ispovidam tada, nekad mi je potreba za ispovid. Ja se ispovidam, to su običajni vjernici. Imamo treće, vjernici po potrebi. A to je kad zaškripi. U međuvremenu ne poznajem da Bog postoji, to je tamo za one koji su moli bogovi. Ali kad meni zaškripi, tada ću se ja sjetiti Boga. Upravo ta općenitost pristupa, određene ključne riječi tako često ne doživljavaju ozbiljno. Općenitost vjere izbjegava upoznati Boga konkretno. Ne samo upoznati Boga konkretno, nego dopustiti da te i Bog konkretno upozna i potakne. Da tvoj dolazak na misu ne bude samo način po kojem ćeš nešto od Boga isprositi, nego način u kojem ćeš pred Bogom shvatiti svoju vrijednost koju ti je Bog dao i prije nego što si se pomolio. Zato Isus postavlja pitanje, a vi, što vi kažete tko sam ja? I ovo pitanje nije postavljeno samo apostolima. Ovo pitanje je, brate i sestro, postavljeno meni i tebi. Svaki put kada ulaziš u crkvu, svaki put kada počinješ molitvu, tko je za tebe Bog? Petar, koji je uvijek imao inicijativu, koji je bio otvoren toj inicijativi Božijoj, kaže, ti si sin Božji, Krist, pomazanik, sin Boga živoga. To su teške riječi, velike riječi, jake riječi. Onda mu Isus kaže, bravo, bravo Šimune, sine Jonin, jer ti to ne objavi put i krv, nego Otac tvoj koji je na nebesima. Kad govorimo o definiciji molitve, brate i sestre, nije definicija molitve ono što učimo djecu, jer tako djeca mogu razumjeti. Molitva je razgovor s Bogom. Ako bi mi odrasli toj definiciji pristupili kao djeca, onda bi mogli postaviti pitanje. A to pitanje znaju postaviti i djeca. Ako je molitva razgovor s Bogom, zašto ja ne čujem Božji glas? I onda nam veliku važnost imaju oni ljudi koji su, kako kažu, čuli, vidjeli. I takvi ljudi postaju važniji od nas samih. A definicija molitve je, brate i sestro, da te Duh Božji nadahne da klikćeš Aba Oče. Da osjetiš potrebu moliti. Da osjetiš potrebu da plod te molitve bude tvoj iskorak. Da zbilja u toj ljubavi Boga i čovjeka ne ostaneš na razini lijepih riječi, nego da postaneš konkretan. Kao dvoje zaljubljenih ljudi, koji neće ostati na tome volim te, pa da ona kaže, jel to stvarno tako misliš, nego da će nizom životnih gesti ta ljubav biti konkretna. U strpljivosti, u raspoloživosti, u svemu onome pozitivno što čovjek očekuje, ali i što čovjek daje. Ljubav se ne može definirati na način daj mi, pokaži mi na taj način svoju ljubav, daj mi, nego ljubav je u biti međusobno susretanje, međusobno iznenađivanje.
Vrijednost, brate i sestro, po kojem se život očituje u najboljem obliku. Jako rastužuje kada mi svećenici doživimo savjete nekih koji se nazivaju dobrim savjetnicima, koji kažu, čuj, ako ne budeš radio to, to i to, ali to su redovito stvari koje znaju biti tako površne, neće ti vjernici doći u crkvu. To znači, ako ne dovedeš nekog svećenika, ako ne pripremiš neke određene posebne pjesme, ako ne budeš napravio niz stvari, neće ti doći neko na misu. Onda je to interesni dolazak na misu. Znate kako je Isus reagirao kada su mu neki tako dolazili i govorili, gospodine, tvrdi je to govor, ljudi te napuštaju. To je trenutak koji je Petar rekao Isusu. Isus zaokrenuo Petru i rekao, hoćeš i ti ići? Slobodno. Jer, brate i sestro, nije ljubav s Bogom samo ugađanje, nego sudjelovanje u tom dijelu u kojem svatko na svoj način pridonosi stvarnosti. Ne da čeka servirano. Ne da čeka servirano, brate i sestro. Mnogi me već znaju, posebice djeca, da poslije mise dobiju slatkiš. Ima različitih reakcija. Ima recimo djece za koje mi roditelji kažu, fra Josipe, ma moje dijete ima toliko slatkog, ali on voli onaj vaš slatkiš više nego išta. Takvo dijete kad dođe, uzet će bilo koji slatkiš koji dobije. Dok s druge strane, neka djeca koja su navika dobivati sve što im pada po volji, stvoru takvu zbrku kod svojih roditelja, ali očito je tu jedan malo dublji problem, da su znali roditelji prigovarati, zašto mo malo me nisi dao onu lizalicu od Coca-Cola? Jer on drugog neće. Tu su te nijanse, opet gdje se mi možemo nasmijati. Reći, zar je to potrebno? Najmanji je problem koji ćeš dobiti slatkiš ili ne. Ali ta nijansa se provlači, brate i sestro, u vrijednosti po kojem netko uvjetuje dolazak u crkvu, ako nešto ne bude po njegovoj volji, ako netko slučajno sjedne na moje mjesto, ja iz protesta idem vanka. A ko ti kaže da je tvoje mjesto? Ko ti kaže da je to tvoje mjesto? Ko ti kaže da je to tvoja klupa? Po čemu? Vrijednost svakog prisutnosti stvara ozračje u kojem ja potvrđujem odnos s Bogom koji me čini boljim čovjekom. I taj bolji čovjek nije tvrdoglavac koji goni po svome, pa nek se onda u tome dijelu pronađe i svećeni i Bog i sveci i ovako i onako. I onda će biti, ajme ako ne bude tako. Nego se stvara raspoloživost u kojoj je vrijednost kao takva iznad svega. Bog se utjelovljuje u tom odnosu. Brate i sestro, zato postavljam danas ponovno pitanje i sebi i tebi. Koji je razlog mog dolaska danas na svetu misu? Nemoj to pitanje na glas odgovarati. Upravo odgovor pred Bogom oblikuje tvoj život. Petra je oblikovao gdje mu je Isus rekao, ti si Petar stijena i na toj stijeni sagradit ću crkvu svoju. I vrata paklena neće je nadvladati. Vidjet ćemo sljedeće nedjelje što se događa kad Petar govori drugačije. Svatko od nas, brate i sestro, prepoznajući ljubav Božju prema nama, koju mi uzvraćamo ljubavlju prema njemu, stvara stav po kojem naš dolazak u crkvu, naš dolazak na molitvu, naš dolazak u susret s Bogom, stvara odnos po kojem si bolji muž, bolja žena, bolje dijete, bolja svekrva, bolji punac ili ne znam što. Bog te čini boljim. I ako taj proces ne prati, onda bolje zatvorimo crkvu. Još bolje, srušimo je. Jer inače postajemo licemjeri koji će Boga hvaliti, a kada izađu vanka, jedna glava stoji jezika. I to je nešto na čemu mi, koji se volimo zvati kršćani, moramo dobro proraditi.
Nemojmo biti kao neko maleno dijete koje je nezadovoljno otišlo kući jer nije dobilo lizalicu željenog okusa. I to ćemo reći da je nepotrebno, da je smiješno, ali jednako tako se može dogoditi jer ću otići kući nezadovoljan jer nisam sjeo gdje treba, nisam uspio učiniti što ja hoću ili bilo što drugo. Bog nas predodređuje za veće vrijednosti. Samo je pitanje u kolikoj mjeri na tome sudjelujemo. Zato imamo uvijek mogućnost ispovjedi, novog početka, novog popravka na bolje i moje, i bližnjega, i samog Boga.